Dragi slušatelji, dobar vam dan. U Širokome Brijegu se održavaju deveti dani pobijenih hercegovačkih franjevaca. Tim povodom naš današnji gost je fra Miljenko Stojić. Pa fra Miljenko, prije svega hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli na običan radio. Navijek je lijep pozdrav vama, lijep pozdrav svim slušateljima običnog radija. Pa evo, do sada su održane tri večeri sjećanja na pobijene hercegovačke franjevce, pa kažete nam nešto o programu. Pa program je kroz ova tri dana išao uobičajeno, znači u 17.30 je bila Sveta Krunica, u 18.00 Sveta Misa Zadušnica. I ova tri dana Svetu Misu Zadušnicu je predvodio, naravno na njoj propovjedao fra Ivan Landeka mlađi, on je inače odgojitelj naših hercegovačkih franjevačkih bogoslova u Zagrebu. Isto tako, kroz ova tri dana smo podjeljivali nagrade onima koji su ih dobili na nagradnom natječaju na temu pobijeni hercegovački franjevci. Prvi dan smo podijelili nagrade djeci, drugi dan mladeži, treći sinoć, treći dan odraslima. Isto tako smo 5. veljače u utorak, znači u 10 sati dolje u središtu Širokog Brijega. Polagali smo vijence, zapalili svijeću, pomolili se za pobijene franjevce i pobijeni puk. To je učinila vicepostulatura, te grad Široki Brijeg, županija Zapadno-Hercegovačka, odjel za drugi svjetski domovinski rat Hrvatskog narodnog sabora, zatim Ministarstvo branitelja, te Hrvatski dokumentacijski centar domovinskog rata u Mostaru. Evo, mislim da je program bio primjeren i da svi oni koji su nazočili ovih dana ovdje u Samostanskoj crkvi na Širokom Brijegu, da su imali što čuti, da su imali što vidjeti. A kakav je bio odaziv vjernika na dosad održanim danima sjećanja? Pa odaziv vjernika je uvijek, ako možemo to tako reći, dobar, ili ja bih radije upotrijebio riječ primjeren ili pobožan. Crkva je uvijek bila puna jer vjernici dolaze ovdje na Široki Brijeg i posjećuju dolje naše ratno sklonište i mole se ovdje u crkvi na grobovima 24 njih ubijenih tijekom čitave godine. Tako da je to za nas nešto, ajde možemo to tako reći, uobičajeno. I hvala svima onima koji dolaze, koji nas pomažu molitvom da sve ovo što radimo, da to jednoga dana urodi zaista pravim plodom, a taj plod bi trebao biti da barem neki od njih, jer treba skupiti svjedočanstva, dokumente, budu proglašeni, znači, mučenicima, odnosno blaženima i svetima. A u selu Gornji Gradac kod Širokog Brijega planira se izgradnja spomenika šestorici pobijenih franjevaca. Pa što nam možete reći o tomu? Pa nisam baš s tim posebno nešto upoznat, jer to domaći ljudi čine. Mi ovdje prikupljamo takva svjedočanstva i sva druga i onda to objavimo, ali ne sudjelujemo baš, jer potpuno je nemoguće u svim aktivnostima glede naših pobijenih sudjelovati. Koristio bih priliku naglasiti da svi oni koji ne mogu danas nazočiti ovdje molitvenom programu koji počinje u 16 sati procesijom prema crkvi i svetom misom zadušnicom koji će predvoditi provincijal fra Miljenko Šteko, danas prate preko radio postaje Široki Brijeg ili preko radio Marije ili uživo preko interneta. Sve podatke najlakše mogu pronaći na našem portalu pobijeni.info. Hvala vam još jednom puno. Hvala vam. Dragi slušatelji, naš današnji gost u Kulturnom vodiču bio je fra Miljenko Stojić, s kojim smo razgovarali o devetim danima pobijenih hercegovačkih franjevaca koji se održavaju u Širokome Brijegu. U nastavku slijedi kratak reklamni blok nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.